Svi znate što je kineski zid, svi ste čuli za rimski limes, svi ste čuli za kauboje za fronteru u Americi i to su neki pojmovi koji itekako su prepoznatljivi ne samo u Hrvatskoj nego diljem Europe i svijeta. A Vojna krajina je upravo jedna ustanova koja je toliko specifična za hrvatsku povijest da je zapravo šteta da se o tome ne zna više, barem ne izvan granice same Hrvatske. Možda najbolje pokazuje ova karta za vrijeme najvećeg prostora kada je ta vojna krajina to zauzimala. Ona je sezala od Jadranskog mora pa sve do ušća Save u Dunav, ili ako gledate od vrhova Velebita do ravnice Slavonije. To je dakle jedan prostor koji je manje više ista paralela, ali to je 550 km dužina. To je ista duljina kao od Zagreba do Münchena i od Münchena do Berlina. No, ako vi želite uvesti jedan politički sistem ili jedan gospodarski sistem za jedno područje koje je toliko različit, kao što vidite, od brdskog područja pa sve do ravnica, da želite da svakdje bude jedan zakon, da se svakdje onda organizira i na taj način i vojska i druge dužnosti, to je vrlo veliki pothvat, stvaranje Karlovačkog generalata i Varaždinskog generalata, dakle i Karlovac kao grad imenovan i po nadvojvodi Karla će biti glavno središte i zapovjedno mjesto za Karlovački generalat ili za hrvatsku granicu, kao što je tu Krabatiše grenice, a Varaždin će biti glavna utvrda za Varaždinski generalat ili Oberslavoniše grenice. I na taj način sa te institucije, dakle ta dioba na ta dva dijela vojne krajine će se ustaliti i to će zapravo tako ostati sve do ukidanja vojne krajine u drugoj polovici 19. stoljeća. Koja je razlika između tog kapetanijskog tipa? Ja sam tu stavio godinu 1527. kada je bio izbor Ferdinanda I. za, dakle, prvog Habsburgovca koji je bio zabran za hrvatskog kralja, do 40. godina vladavine Marije Terezije i naravno onda pukovnijski sustav, dakle organizaciju u pukovnijama, od 40. godina pa do 1873. kad će uslijediti razvojačenje vojne krajine. Dakle, tu su naznačene, ono što sam rekao, to je taj obruč oko Srednje Europe gdje su bili svi krajišnici koji su sudjelovali, dakle, u ratu za austrijsko nasljeđe, u sedmogodišnjem ratu, ratu za bavarsko nasljeđe, francuski revolucionarni ratovi i napoleonski ratovi, dakle, to je uglavnom u sjevernoj Italiji, pa tu Elzas, pa Češka, Šleska i tako dalje. Uglavnom, ti brojevi su bili sve veći i veći, kao što vidite ovdje, imali ste priliku, prije bilo kao 11%, 12%, sada već imate 21%. To je 21% ukupne austrijske vojske. Ako uzmemo Kešadiju, onda je to čak 25%. Dakle, to znači da je svaki četvrti pješak u austrijskoj vojsci je dolazio iz vojne krajine. Dakle, iz 10% prostora jedne monarhije, dakle, to je više nego bi se moglo očekivati po broju sudionika iz same vojne krajine. To će se, naravno, kad dođe i francuska uprava u ilirskim pokrajinama i daje se onda nastaviti ta vojna hrvatska, dakle, Francuzi to integriraju u svoju francusku vojsku bez ikakvih razlika i vojna krajina i dalje postoji samo pod francuskom upravom. I naravno, nakon toga, 28. godine, ponovno kada je Dalmacija pripojena hrvatskim zemljama, ali u okviru austrijskog dijela carstva, onda imamo i ponovno tu vojnu krajinu. Naime, kad je Austro-Ugarska ušla u Bosnu i Hercegovinu 1878. onda je vojna krajina koja je prethodnih 300 godina branila hrvatske i druge austrijske, njemačke i tako dalje zemlje od osmanske ili turske ugroze zapravo postala nepotrebna. I naravno, budući da se hrvatska politika, nekoć staleška, sada građanska, nije odricala vojne krajine jer je ona iznikla na hrvatskom teritoriju u 16. 17. stoljeću i 18. kad je bila formalno izdvojena iz sastava Hrvatske, ali Hrvatski sabor to nije nikada priznao, to izdvajanje, iako
na krajiškom teritoriju nije imao ingerencije, sada je došlo na red, na dnevni red pitanje sjedinjenja vojne krajine sa Hrvatskom. I problem je bio sljedeći. A u Hrvatsko-Ugarskoj nagodbi je pisalo, ako bi se Banskoj Hrvatskoj pridružila vojna krajina i Dalmacija, što je nominalno bilo priznato od strane mađarske vlade, onda se analogno tome mora povećati broj hrvatskih zastupnika u Ugarskom saboru. A budući da je vojna krajina, da je priključenje vojne krajine Banskoj Hrvatskoj značilo otprilike povećanje broja stanovnika za 50%, trebao se poduplati broj hrvatskih zastupnika u Ugarskom saboru. Bilo ih je 30, dakle sad ih je trebalo biti 60-ak, ali je mađarska politika, koja je imala zadnju riječ u tom procesu, tražila da se to ne dogodi, iako je nagodba to jamčila, već da to bude možda najviše do 40. Dakle, neznatno povećanje. Uvjetujući time svoju suglasnost za priključenje vojne krajine. Pan Mažuranić je zbog toga dao ostavku, a onda je njegov nasljednik Ladislav Pejačević pristao da se broj hrvatskih zastupnika u Ugarskom saboru ne poveća koliko bi trebalo, samo da bi se provelo sjedinjenje vojne krajine, što je inače bio prvi korak prema političkom ujedinjenju hrvatskih zemalja. Dakle, da bi poništili, no imamo najstarije kraljevstvo i od Mađara i od Habsburgovaca koji su došli kasnije. Mi smo tek poslije Mohača prihvatili za svog kralja Habsburgovce. Da bi oni oselili, da bi smanjili to manje, jer sve što su plemići naši došli, to je rasadište bilo, to je bila Bosna i Hercegovina, to je Hrvatsko kraljevstvo jedno i drugo. I trebalo je to razdvojiti. I zato oni prazne taj dio, doseljavaju pravoslavne stanovništvo, Vlahe. Dakle, Vlasi nikakvi Srbin nije. Ima, u knjiga lijepo donosi Vlaški statut. Nikak, tamo nema, ne spominje nikakvi Vlaški statut, ne spominje nikakvi Srba. Da, ili ne postoje, postoje nešto što su oni pravoslavci. Drugim rječima, oni bili, su htjeli, Habsburgovci su htjeli tu onemogućiti hrvatsko plemstvo zapravo da formira cjelovitu zapravo kraljevsko područje. U 1878. Austro-Ugarska je po mandatu velikih sila na Berlinskom kongresu preuzela upravu Bosne i Hercegovine. Ušla je tamo s vojskom, ugušila je otpor lokalnog muslimanskog stanovništva i preuzela upravu. S tim da je Bosna i Hercegovina po međunarodnom pravu i dalje ostala dio Osmanskog carstva i zbog toga je 30 godina kasnije trebala aneksija, inače bi bila nepotrebna. Hrvatski sabor koji se sastaje u jeku toga pohoda austrijske vojske u kojoj su i mnogi Hrvati u Bosnu i Hercegovinu šalje jednu adresu Franji Josipu u kojem preporuča da se ustroj za dobivene pokrajine uredi, kako tamo piše, malo pomalo tako, da se ta pokrajina može sjediniti sa hrvatskim zemljama, a time i sa zemljama Ugarske krune, pozivajući se na povijesno pravo, jer su hrvatski i ugarski kraljevi u srednjem vijeku bili reges rame, odnosno kraljevi Bosne, jel te? Osim toga, u srednjem vijeku je i dobar dio onoga što je današnja Bosna i Hercegovina zapravo hrvatsko kraljevstvo. Ne? U Bihaću zasjedaju hrvatski sabori u srednjem vijeku i tako dalje. Kad je ta adresa stigla Franji Josipu, onda je on odgovorio ukorom, rekavši da je Hrvatski sabor prekoračio svoje kompetencije, da je to vanjsko-političko pitanje, a da je Hrvatski sabor pokrajinski sabor koji nema ingerencije u vanjskoj politici. I sad ja sam malo to istraživao, intrigiralo me je, da li su ljudi koji su sjedili tada u Hrvatskom saboru, a u 19. stoljeću kad čitate saborske govore, to su čitave znanstvene rasprave, da li su ti ljudi bili baš tako politički nepismeni da to nisu znali? I naravno, ustanovio sam da nisu. Jer su se oni pozvali na
krunidbenu zavjernicu ili prisegu koju je Franjo Josip položio 10 godina ranije kad se krunio za ugarskog i hrvatskog kralja, u kojoj on prisiže da će sve one zemlje koje su nekada bile zemlje ugarske i hrvatske krune vratiti tim zemljama ako budu zadobivene. Dakle, Hrvatski sabor je podsjetio tadašnjega hrvatskog kralja na obvezu na koju je on prisegnuo kad se krunio. E, naravno da se to tada nije moglo provesti zbog ovoga dualiteta, Austro-Ugarska uprava, to je tadašnja međunarodna zajednica u Bosni i Hercegovini i međunarodno pravni položaj Bosne i Hercegovine. Opet sad imamo tu neke brojke, dakle 1606. relikvije relikvijarum, dakle kad je najmanja Hrvatska, onda vidite da je 55% se odnosi od tih zemalja koji su pod Habsburšku vlast. 55% je civilna Hrvatska i samo 40% je dio onda vojne krajine. Nakon, dakle, turskih ratova vidite da se to zapravo preokrenulo. 45% je civilna Hrvatska, a 53% čak je sada dio vojne krajine, odnosno izravno pod zapovjedništvo Habsburških vladara. To će se naravno vidjeti da se i Mletačka Dalmacija se također proširila i Dubrovačka republika je ostala ista, ali vidite i po tim brojevima da bez obzira što više ne postoji izravno turska opasnost, ipak u Beču su smatrali da nije potrebno da se ukida vojna krajina, niti da se smanji vojna krajina, nego da ona i dalje opstoji i da na taj način igra jednu novu ulogu u budućem uređenju Habsburške monarhije. To je sad vojna krajina pukovničkog tipa. Dakle, opet tu je jedna kratka kronologija, vidite ovdje 40-48. Dakle, taj rat za opstanak koji je onda spasila Mariju Tereziju, njezinu krunu. Imamo 54. vojna krajiška prava, prvi put kad se to i stavi dakle, u tisku, imamo onda u 7-godišnji rat za bavarsko nasljeđe, vidi da su to sve manje više ratovi koji se ne vode sa Turcima, nego se vode svi u srednjoj Europi. I to sve na rubnim dijelovima te srednje Europa. Dakle, od Flandrije preko ove Elzasa, Bavarske, sve do Češke, Šleske. Dakle, taj cijeli obruč je u biti sada postao najveće ratište u kojima su sudjelovali i brojni krajišnici. Dakle, organizirane su sada pukovnije umjesto kapetanija i postoje sad i generalkomande najprije odvojene u Karlovcu, Zagrebu, Varaždinu, Petru Varadinu. Kasnije će biti sve objedinjene i će biti između ostaloga za Hrvatsku krajinu u Zagrebu. I naravno ta zasebna vojna krajiška uprava koja će također biti tipična. A ishod toga je da sada imamo najveću kasarnu Habsburške monarhije na teritoriju vojne krajine i naravno možemo reći to je bedem apsolutizma bez koje možemo opće posumnjati da bi i Habsburška dinastija opće mogla i prevladati, odnosno se održati sve do kraja do 1918. godine. Osobe Lacy, koji je bio jako blizak prijatelj i savjetnik od Josipa II. Koji je zagovarao način da se sve više austrijska vojska ustroji kao pruska vojska, za razliku od Laudona, kasnije isto jedan od glavnih vojskovođa austrijske vojske, koji je bio jedan od pukovnika Ličke pukovnja, koji svoju vrlo sjajnu vojnu karijeru započeo kao Trenkov pandur, dakle on je u tome sudjelovao u tom malom ratu, gerilskom ratovanju, on se tu isticao i on je smatrao da za krajišnika upravo taj način ratovanje je najbolji način da se njih koristi i nije bio u tom pogledu sukladan sa mišljenjem Lacya koji smatra da ih sve više treba reorganizirati kao, kao pruske vojnike. Josip II. U tom pogledu možemo reći da je više naginjao Laudonu nego Lacyju i on je zapravo uspio i na vrijeme prepoznati kvalitetu tih krajiških vojnika kao vrsne ratnike, pogotovo u tom malom ratu. Sad, što imamo za, dalje za vojnu krajinu pukovničkog tipa? Revolucionarne godine, Ban Josip Jelačić,
koristi ponovno i postrojbe iz Vojne Krajine u pohodu na ovaj mađarske revolucionare. I eto, tu će crno-žutu monarhiju spasiti najveći vojskovođa, odnosno koji ne izgubio jednu nitku, Ban Josip Jelačić, to je poslovna priča. Imamo novi temeljni zakon 50. godine, ali istovremeno imamo i ukidanje kmetstva, što znači da se zapravo gubi razlika između seljaka u civilnoj Hrvatskoj i u Vojnoj Krajini, što znači da u gospodarskom pogledu i u političkom pogledu krajišnici više nisu, možemo reći, u superiornom položaju, nego su čak i lošije ako gledamo njihove mogućnosti. Tu je ponovno zanimljivo 59. godine, 66. 71. i taj europski kontekst, jer ovo označava, dakle, talijansko ujedinjenje, što znači sad će se Italija stvoriti kao nova država, i naravno nakon Austro-Pruskog rata i Prusko-Francuskog rata stvaranje Njemačkog carstva. Dakle, vrijeme Bismarka, što znači da Habsburška monarhija kao takva više nema tu ulogu u Europi kao što ga je imala prije. Naravno, po tim svim okolnostima je lakše razumjeti kako je došlo i do Rakovičke bune, Eugen Kvaternik, koji međutim igrao i na krivu kartu, jer je mislio da će Francuzi ipak pobijediti, ali na kraju su Francuzi izgubili, a uglavnom, mislim, sami znate na koji način je to dalje uslijedilo. Po svim tim okolnostima, kad imamo ujedinjenja i kad imamo opasnost da postoji i u Vojnoj Krajini jedno naoružano stanovništvo, što je pokazalo Eugen Kvaternik, koji više nije bezrezervno lojalan Habsburškoj monarhiji, onda je naravno samo po sebi pitanje vremena kada će se sve to skupa trebati onda ukinuti. I tako od 81. godine slijedi sjedinjenje Vojne Krajine sa civilnom Hrvatskom. Dakle, se ponovno osvrnu na Josipa II. Koji je vjerojatno najbolji od svih habsburških vladara označio zašto baš Vojna Krajina. Dakle, koji su, to je ovaj, ja sam to sad tu prezentirao kao intervju s njim, ali to je on u pismima objasnio zapovjedniku, odnosno vrhovnom zapovjedniku Dvorskog ratnog vijeća. On je rekao, koji su najveće zasluge? Dakle, to su njihova nepokolebljiva vjernost. Sad, prema zemlji, to ne misli sad na domovinu, odnosno na Habsburšku monarhiju, nego baš na njihovu zemlju, dakle, ono, njihov grunt, njihovu kuću. Na kuću, dakle, familiju svoju i djecu. Dakle, oni su jako privrženi svojim obiteljima. Naravno, oni su živjeli u kućnim zadrugama, to je opet nešto što je bilo specifično. E sad, zbog toga, on kaže, oni ne dezertiraju. Oni zbog toga čine predstražu. I uvijek su vrlo, vrlo oprezni. Dakle, zapravo su oni ti koji hvataju onda dezertere. I to zato jer, ako bi oni dezertirali, ili ako bi oni ne bi bili oprezni, nego bi se zarobili, oni se više nikada ne bi mogli vratiti svojim kućama. I zato kažu su oni najpouzdaniji vojnici koji Habsburška, odnosno austrijska vojska ima. Onda se u Ugarskom parlamentu se uvijek govore za nekoga političara koji je bio prelojalan u odnosu na dinastiju, uvijek se govore, ma to je jedan krajišnik, to je tipični graničar, kao nema svoje mišljenje, on je samo vojnik dinastije. Sve do 71. godine, kada je to splasnuo sa Eugenom Kvaternikom i kada je i taj san, možemo reći, konačno plasno i u očima samih Habsburgovaca. Ljubio na Krinskom trgu onaj hrvatski barijak kada je oslobođen, to je vezano za Petra Snača, jer se vraća u taj hrvatski kraljevski grad. Dobro, kod toga, šta radi
Gotovina. Gotovina sa ovim snagama koje imamo tamo. Ne, on s ovim snagama ništa tu ne radi, jer on sve napravio što treba, samo čeka njihov protudar. Pa čeka. Ja imam jedan prijedlog. Operacija u isto vrijeme kada kreću snage sa zapada prema istoku, krenila bi snage 3. bojne 126. pukovnije, 1. Hrvatskog ljudskog druga i specijalni poslana MUP-a Hrvatske i Herceg Bosne u pravcu Crvene zemlje i time stavila kompletno Knin pod kontrolom. Time bi uvezala i glavne snage 7. Kninskog korpusa na obranu Knina. Da, sa Armijom BiH dogovorimo 2 brigade iz sastava Armije BiH koje bi bile pridodate i operativno podređene Združenom stožeru ovdje KVO, Armija BiH i KVO. Da će u Kninu zavladati još veća panika nego što sad ima. I prema tome treba predvidjeti i neke snage koje će izravno djelovati prema Kninu, a osobito, gospodo, sjetite se koliko je hrvatskih mjesta i gradova razvojeno, u Kninu još nije da se tako. U ovom trenutku mi kompletno sa našom tehnikom kontroliramo Knin. Mi odluke ako izdate zapovede za udar na Knin, mi ga za nekoliko sati rušimo kompletno. Snage koje idu na Knin su 400 dobrih pješaka iz 3. bojne 126. pukovnije koje su sve iz ovog kraja. I poznaju odlično taj kraj, a imaju razloga da se bore tu. I ovog trenutka je teško i držati na uzi. U Kninu zavladati još veća panika nego što sad ima. Sve iz ovog kraja. I poznaju odlično taj kraj, a imaju razloga da se bore tu. I ovog trenutka je teško i držati na uzi. Ovo što je najvažnije ovdje naglasiti je to da ta prava ističu pravo na zemlju posjed svih tih krajišnika. Dakle, to je i prije postojalo, naravno, i oni su dobili komad zemlje, odnosno njihova kuća, i zato su trebali ratovati. Međutim, sada tu postoji i pravna osnova. A to naravno znači, ako imate pravnu osnovu za zemlju, to znači da vi možete time raspolagati, da možete prodati, da možete naslijediti i sve to drugo. Međutim, u Beču cijelo vrijeme razmišlja o tome da su zapravo krajišnici vazali, što znači da oni imaju svoje leno, kao što je to bilo u srednjem vijeku. Ako, dakle, nositelj tog lena umre, to znači da njegov sin može to naslijediti, ali samo ako će on potvrditi da će isto raditi što i njegov otac. Dakle, prvo to treba potvrditi. I upravo taj lenski odnos je nešto što je specifično za vojnu krajinu. Dakle, to više nigdje nemate u Europi, to je nestalo i za vrijeme srednjeg vijeka, ali i dalje se tu na ovo inzistira. Dakle, da postoji ta veza i da zapravo sad krajišnici samo koriste, kako bi rekao, tu zemlju, a da nisu pravi vlasnici. Naravno, sami krajišnici to nisu tako shvatili. Oni su shvatili da je to njihova zemlja i u kasnim zakonima koji će sad izaći, to će se sve više naglasiti i na kraju će to doista biti njihova dakle imovina koju se ne može otuđiti bez njihove privole, što je u samom pogledu što se tiče statusa tih krajišnika naravno puno značajniji u usporedbi sa seljacima, kmetovima koji su živjeli u civilnoj Hrvatskoj, koji takva prava naravno nisu imali, osim toga što su još naravno krajišnici imali pravo nositi oružje. I sami znate da i dan danas u Americi je to pravo da nosite oružje nešto što smatraju svojim temeljnom pravom. Daljnji nastavak ovog duha vojno-krajiškog u 17. stoljeću, samo kratko, dakle dolazi krajem 17. stoljeća do oslobađanja teritorija, ali u međuvremenu, evo upravo taj rat koji nije ovog domaćeg tipa, 30-godišnji rat, Hrvati pod tim generičkim nazivom jakih ratnika okorili kojim ratovima s Osmanlijama sudjeluju u mnogim bitkama, vidite, uvijek negdje na bokovima rade prodore, jer su za to bili specijalizirani. Vješti konjanici, arkebuziri već u ovo vrijeme 17. stoljeća pod raznim zapovjednicima, bitka kod Lucina isto na bokovima, ovdje isto vidite uvijek nekakav bočni prodor, a na domaćem terenu vojno-krajiškom to je najpoznatija diverzija napravljena 64. godine od Nikole Zrinskog, spaljivanje Solimanovog mosta, znači jedan duboki prodor u neprijateljski teritorij slavnog Zrinskog. Samo kratko, znači 18. 19. stoljeće kad nastaje pukovnje, vidjet ćete da u ovom procesu između iregularnog u regularno, austrijske vlasti shvaćaju da počinje nastajati ta laka pešadija i oni ne mogu jednostavno, nisu najefikasni baš u onom linijskom redu ratovanja. Evo, ovo je jedan primjer gdje su ih ubici kod Lovošica, današnja Slovačka. Ako se ne varam, stavili su ih na ovo brdo. Oni tu bolje funkcioniraju. Tu su bili i kameni zidići od Trsja.
i jednostavno su oni na taj način puno bolje funkcionirali nego ove uvježbanje austrijsko-njemačke postrojbe ovdje. Jako dugo su držali ovu poziciju, to je Friedrich Veliki potisnuo austrijsku vojsku, ali su jako dugo uspjeli držati ove pozicije, zahvaljujući njima se austrijska vojska mogla uredno povući. Isto tako vidite ovdje napadi husara, dakle opet male jedinice, držanje straža, patrola prema neprijatelju, zaštite, sve što je profesor naveo, oni drže sve te vanjske linije oko glavne vojske. I ovo je jedan od najpoznatijih prodora sve do Berlina, do prijestolnice Pruske 57. godine, kad su lijepo iznenadili ovoga Pruse i došli i uz veliku kupninu, takozvani brand šac, ja mislim takav je termin, dakle novac koji platite ukoliko ne želite da vam spale grad, su se uredno sa jako malim gubicima povukli natrag. Znači oni su ušli u prijestolnicu, normalno nije imalo smisla ostati jer je to u centru neprijateljskog teritorija, dakle vrši se povlačenje natrag. Dakle evo, taj jedan duh tog ratovanja se prilio kasnije reflektirao u 18. 19. stoljeću i koristio je i u ovom pukovnijskom tipu ratovanja i jednostavno vidjeti da bio je to veliki put u kojima je taj dobivanje informacije bilo vrijedno i financijski i unutrašnje austrijskim saležima da znaju rasporediti jedinice, a i da bi se uspostavila jednostavno efikasna obrana bez svih ovih elemenata je ona bila jednostavno nemoguća. Zbog toga, jer su ti unutrašnji austrijski staleži rekli naravno i nadvojvodi Karlu II. Dobro, mi možemo financirati obranu vojne krajine, ali ništa naravno nije zabadava. Oni su između osloga tražili i to da kao protestanti imaju svoje povlastice. I zato se i kaže u tom pogledu da je protestantizam ovdje u Austriji imao turski blagoslov, jer su Turci zapravo s tim što su navaljivali na granicu omogućili to da su austrijski staleži trebali financirati. Naravno, pored toga da su još imali i financijsku korist od toga što su uložili. Što sad imamo onda? Imamo opravo, zapravo dvije stvari. Imamo, dakle, unutrašnje austrijske staleže koje imaju svoje dvorsko ratno vijeće i investicije koje su tu bitne, i imamo krajišku autonomiju. Dakle, staleška autonomija je jedna stvar, a krajiška autonomija je druga stvar. Dakle, to je vrlo važno isto da se sad na početku naglasi, jer će to objasniti zašto kasnije Marija Terezija provodi sve te silne reforme upravo u vojnoj krajini. Stalno se polemizira o tome o podrijetlu Srba u Hrvatskoj. Dakle, njihovom vlaškom podrijetlu, te oni su Vlasi, oni su ovakvi, oni su onakvi. Dakle, od toj autokefalnosti, dakle, Srpske pravoslavne crkve, o odnosu Pećke patrijaršije prema proboju zapravo pod otomanskim krilom Srpske pravoslavne crkve prema zapadnim granicama, granici ove Austrije, prvo Mletačke države, onda kasnije Austro-Ugarske monarhije. Ko su zapravo današnji Srbi u Hrvatskoj, ko su općenito Srbi, dakle, i kakve veze Vlasi s tim imaju, gdje u povijesti vidite, ima li neko izvorište gdje se može onaj nešto jasnije o tome reći? Kada su krenula turska osvajanja u jugoistočnoj Europi, dakle to je kasno 15. i 16. stoljeće, onda Turci dakako osvajaju balkanske zemlje, Grčku, Srbiju, Bugarsku, Bosnu i dolaze na granice tadašnjeg Ugarsko-Hrvatskog kraljevstva, gdje će se njihova plima u konačnici zaustaviti, ali na način da će osvojiti trećinu povijesne Ugarske i da će zauzeti znatan dio hrvatskih krajeva, Slavoniju današnju, kontinentalnu Dalmaciju, Liku i tako dalje. I tu će se zaustaviti, Ugarsko-Hrvatsko kraljevstvo će se slomiti i Hrvati i Mađari će ući u zajednicu s Habsburgovcima i tako nastaje Habsburška monarhija, kasnije od 19. stoljeća Austro-Ugarska. Takav geostrateški poremećaj je dakako izazvao velike migracijske procese. I iz hrvatskih krajeva je mnogo stanovništva iselilo. Dobar dio današnjih gradišćanskih Hrvata su potomci tih bjegunaca iz ugroženih hrvatskih krajeva u 16. stoljeću. A istovremeno, turska su osvajanja pokrenula i migrantski val iz jugoistočne Europe, iz dominantno pravoslavne Ekumene, i ti ljudi dolaze što spontano, što organizirano u hrvatske krajeve, gdje ih austrijske vlasti, stvarajući vojnu krajinu kao bedem
koji treba zaustaviti plimu turske ekspanzije, prihvaćaju i naseljavaju pod uvjetom da sudjeluju u obrani od Turaka. Ali koriste ih i Turci. Vrlo često, dok je glavnina turske vojske zauzeta, primjerice, prodorom prema Slavoniji i Ugarskoj, u ostalim hrvatskim krajevima martološke čete sastavljene od vlaških podanika sultana upadaju, pljačkaju, pustoše te krajeve, rastjeruju stanovništvo, stvaraju nemir i nesigurnost i na taj način stvaraju pretpostavke da onda turska vlast kroz neko vrijeme jednostavno dotični prostor opustošen i devastiran pridruži Osmanskom carstvu i formalno. I tu onda među tim doseljenicima dolaze velike skupine koje izvori tijekom 16. i zapravo većim dijelom 17. stoljeća najčešće zovu Vlasima. Ima među njima i Srba iz srednjovjekovne Srbije, jer se oni ponekad u izvorima spominju kao Servi ili Rascijani, dakle Srbi ili Rašani. I jedna od prvih migrantskih skupina koja dolazi u hrvatske zemlje još 1530. godina je upravo ta srpska ili rašanska skupina koja dolazi na Žumberak pod tim imenom, dakle Servi Seurascijani, i Ferdinand, tadašnji kralj, Habsburgovac im daje tamo, naseljuje ih, daje im zemlju pod uvjetom da sudjeluju u obrani od Osmanlija, i sa njihovim naseljavanjem Žumberak, koji je do 16. stoljeća dio Kranjske, danas bismo rekli Slovenije, državnopravno ulazi u hrvatski povijesni prostor. Međutim, to je bila jedna, rekao bih, izolirana skupina u odnosu na veliku masu doseljenika tijekom 17. stoljeća koji dolaze pod vlaškim imenom. A Vlasi, to su najvećim dijelom zapravo, riječ je o predslavenskom stanovništvu, dakle onome iz antičkog rimskog razdoblja, Japodima, ostalim Ilirima, Tračanima i drugima, koji nakon propasti Rimskog carstva i nakon velike seobe i dolaska i Srba i Hrvata i drugih ratničkih skupina nisu nestali. Ispričavam se, sjećam se, dosta mi je ovako upečatljivo bilo u južnoslavenskom pitanju Ivo Pilar baveći etnogenezom, dakle, i stvarajući čak jednu razliku u ponašanju cijeli skupina u okviru tadašnjeg srpskog naroda i danas, govori o brutalnosti tih jednih skupina, dakle, zbog njihovog nomadskog podrijetla, te etnogeneze, načina života, svega ostaloga, jer su živjeli, dakle, praktično ne nekakvim... Živjeli su bitno drugačijim životom od tadašnjih starosjedilaca gdje su dolazili. I zbog toga su i razvijali jednu, kako on kaže, tamo čini mi se vučiju narav, vrlo su brutalni bili u osvajanjima, u pljačkama, u radu. Je li danas, recimo, kad se s puno ljudi sam razgovarao, dakle, u ratovima, u odnosima prema žrtvama, zarobljenicima, u vojnom djelovanju, dakle, i kasnije, pa čak i suvremene srpske vojske, dakle, u nedavnom Domovinskom ratu, mi smo svjedočili nezamislivoj brutalnosti. Ima li to neke veze s etnogenezom o kojoj govori Ivo Pilar u svojoj knjizi? Pa gledajte, svakako da ima. Dakle, Vlasi su nomadski stočari. Vrlo pokretljivi, vični u oružju, za razliku od zemljoradnika koji su vezani za zemlju, koji su statični, koji su posve drugačije naravi. Jel te, tijekom jednog dugog razdoblja oblikuje se specifičan mentalitet. Vi i u hrvatskim zemljama u srednjem vijeku, kao i u Srbiji, imate Vlahe. U hrvatskim zemljama oni ulaze u katoličku ekumenu, dakle ti potomci predslavenskog stanovništva, a u Srbiji u pravoslavno. Ali se razlikuju kao nomadski stočari od ostalih zemljoradnika i u Hrvatskoj i u tadašnjoj srednjovjekovnoj Srbiji od ostalog stanovništva. Možda najbolji primjer je Dušanov zakonik. Dakle, pravni spomenik, temeljni pravni spomenik srednjovjekovne Srbije iz 14. stoljeća, kada je ona bila na vrhuncu svoje moći, jer je Dušan... To sam složen, preko 200 i nešto članaka, ali tako imao... Tako je, Dušan se proglasio carem ne samo Srba, nego i Grka, i imao je ambiciju zamijeniti Bizansko carstvo srpskim. I donio je taj zakonik u kojem se Srbi razlikuju od Vlaha.
Oko toga je bilo, naravno, u znanosti dosta sporenja, jer je bila vrlo utjecajna ona struja koja je smatrala da je tu riječ o socijalnom statusu. Dakle, i Vlasi su zapravo Srbi, ali oni koji se bave stočarstvom. Međutim, kada se pažljivije analizira i Dušanov zakonik i neki drugi propisi iz tog vremena koji eksplicitno Srbima zabranjuju da se žene sa Vlasima. Da, ženitba je bila zabranjena da, s tim. Jer ako su Srbi jedni i drugi, zašto bi im se zabranila ženitba samo zato što se ovi drugi bave nomadskim stočarstvom? Prema tome radilo se i o različitoj etničkoj pripadnosti, a druga je stvar što je onda u 19. stoljeću, kad se stvaraju moderne nacije, i Hrvatska i Srpska i ostale, onda one onda apsorbiraju te različite skupine, pa tako Vlasi postaju Srbi, a Bunjevci postaju Hrvati, barem oni koji su došli u hrvatske krajeve. Isto tako u to vrijeme i često puta se u izvorima spominju, nazivaju kao katolički Vlasi, jer su se od Vlaha razlikovali više po vjeri nego po načinu života. Koliko... I nije za razliku od katoličke priznavala poglavara izvan Osmanskog carstva. I veliki vezir, dakle Mehmed Paša Sokolović je zaslužan među ostalim da se uspostavila Pećka patrijaršija pod osmanskim nadzorom, da je Makarije Sokolović, njegov brat, postao patrijarh, poglavar te Pećke patrijaršije, koja je sada obuhvatila zapravo cijelo područje jugoistočne Europe pod osmanskom vlašću. Njezino se jurisdikcijsko područje protegnulo do hrvatskih krajeva, do Ugarske, do Budima, sve ondje dokle je Turčin došao sa sabljom, jel te? E, i tu je onda zapravo ta crkva počela djelovati na način da je zapravo kompenzirala srpsku državu i vrhunac je bio sa Arsenijem III. Čarnojevićem, koji će u trenutku kad je nakon zadnje opsade Beča Austrija krenula u silni protunapad, vojska je prodrla čak do Kosova, tada se oslobađaju Slavonija, Lika, kontinentalna Dalmacija i tako dalje, on je na trenutak pomislio da je Osmanskom carstvu došao kraj pa je pristao uz Austriju. Međutim, ratna sreća se okrenula u korist Turaka, Austrijanci se povlače i onda se preko 30.000 obitelji srpskih iz Kosova i tih krajeva povlači zajedno s njim u Srijem i Banat i time pravoslavna hijerarhija dolazi u Hrvatsku i dobiva od Leopolda, tadašnjega vladara, povlasticu slobodnog raspolaganja svim crkvama istočnog obreda u Hrvatskoj i uopće u Habsburškoj monarhiji. To u situaciji kad već desetljećima u Marči postoji vladika koji priznaje jedinstvo sa katoličkom crkvom. Kad se počeo razvijati u Dalmacije narodni preporod 6-7. Deceniju 19. stoljeća, kada su pravoslavci Dalmacije se zauzimali za sjedinjenje sa majkom Hrvatskom. Njima je Hrvatska bila majka. E sada, ako se, ovo postoji, već postoji unija u Marči, žumberački, od Žumberka, jeli? Čuvajući naš zavičaj, mili naš zavičaj.
Savi, granicu na Savi. Kosovska bitka zapravo da je to zapravo nije bila srpsko-turska bitka, nego katoličko-kršćanska zapravo turska bitka. U kojima se odvijala u području odgovornosti srpskog kneza Lazara. Hrvata je sudjelovalo u tom. Koliko nisu vjerovali sebi Lazar da bi sačuvao da ga ovi njegovi Srbi ne bi priklali, zatražio je mudri Dubrovčana da oni njemu predlože, jer Dubrovčani su bili vješti poklisari, da oni njemu predlože ko bi bio taj, po današnjem izričaju, tjelesna straža. Da on ima povjerenje. On se njemu rekao, pa slušajte, pošaljite delegaciju tamo u Turopolje, to su narodni plemenitaši, ako vam daju čas za prisegu, oni će vas braniti do smrti. I to je bio Miloš Kobilić, on je sve Kobilić, o njemu kao Milošu Kobiliću pjeva Andrija Kačić Miošić. Tamo je bila, najviše katolici su bili. Hrvati, 3 do 5 tisuća hrvatskih. Najmanje 5 tisuća Hrvata je bilo. Vuk Branković, nije on zakasnio, on je već postao turski vazal, on već prešao njegovu stranu, izdao je svoga kneza i bili su Arnauti, odnosno tada su bili katolici. Današnji Albanci. Dakle, Lovrenović opisuje bitku kod Nikoplja 1396. godine, koju kršćanska vojska treba dobiti, ali Stefan Lazarević Visoki se uključuje sa 5 ili ne znam koliko tisuća srpskih oklopnika i pomaže Turcima dobiti tu bitku. Ovo, dakle, i pad Carigrada pokazuje trenutak kada stvarno počinje Osmansko carstvo se jako širiti po ovom prostorima. Pada Carigrad. Uzima ga Mehmed Al-Fatih, koji je kasnije uzeo i Bosnu. I u turskoj vojsci 1500 srpskih teških oklopnika pomaže Turcima osvojiti Carigrad. Naravno, vidite, ova linija jednostavno se tu ne mijenja. Puno velike zasluge tome ima i sam teren. Znamo kako izgleda danas i Lika i Podvelebitsko područje. Jako je teško prodorno, osim tih nekoliko nizina. Dok s ove strane imate između ostalog i ove vodene autopute koje za logistiku Osmanlije jako dobro koriste, dok ovdje nemaju takve prilike. Međutim, nije sve u samom terenu. Puno toga je bilo u organizaciji koja je zatim kasnije prislikana i na druge kapetanije. Da bi došli do ovoga i da bi rasporedili ovakve snage, bilo je potrebno zapravo shvatiti na koji način ratuju ovi novi susjedi od 15. stoljeća nadalje na evropskom tlu i ranije. Dakle, vidite kakav je to tip odjevanja koji su kasnije preuzeli i mnogi naši plemići, upravo nalazeći način preživljavanja u tome da se prilagodi njima i vojnom taktikom i izgledom.
I ima jedna anegdota kad su u jednoj bici štajerski, njemački kopljanici skoro, a mislim bana Ivana Karlovića zatukli jer je bio vrlo slično ovako upućen u bitki i nisu mogli shvatiti da nije Osmanlija. Znači moda je ono vrijeme mogla nekoga stajati glave, ali jednostavno jako veliki utjecaj asimilacija njihovog načina ratovanja svega. Dakle, na koji način oni ratuju? Oni iz Bosne pređu, jedan od prilaza su i Plitvice i dan danas, znate, znači tam ima vode za konje, tu mogu proći, plitki su gazovi, prođu kroz Plitvice i to nije područje kod danas gdje imamo internetske karte, sve jednostavno vi nemate nikakvu detekciju prelaska takvih snaga. Njih ne mora biti puno, 100 ili 50 konjanika koji se mogu čak iz više smjerova okupiti u nekoj točci i onda iz te točke krenu dalje prema Krajinskoj. Ona ima u ovim trenucima kasnog 15. stoljeća puno zanimljivije jer su bogatiji krajevi i kad se oni pojave gore onda je već kasno za nezaštićeno kmetsko stanovništvo, u pravilu pljačkanje, ubijanje, palež i vođenje ljudi natrag. U početku hrvatsko plemstvo ne nalazi nekakvog načina da se njima suprotstavlja, između ostalo zato što i misle bolje da ne diraju nas nego idu gore, a i ovi gore nas baš u vrijeme nesposobne vlasti Jagelovića i još uvijek nezainteresiranih austrijskih zemalja koje su kasnije pokazale veliki interes, puštaju jednostavno takve snage da prođu kod njihovih posjeda, prolazeći na bolji način bez nekakvih oštećenja. Međutim, s vremenom kad počinju oštećivati njihove posjede, austrijska vojska, koja vidite da je tu i drugčijeg tipa i mode oblačenja sa zapada, drugčiji to tipi ratovanja i svega, jednostavno hrvatsko plemstvo počinje raditi zasjede takvim jedinicama, jer je to unosno između ostalo. Tim s ove strane, još u vrijeme Matije Korvina osnovana Senjska kapetanija s kojoj postoji Bihačka, propala 1592. godine, ovaj dio će ostati pod direktnom kraljevskom vlasti i nakon dolaska Habsburgovaca. I možemo smatrati Senjsku kapetaniju, koja je bila i koljevka slavnih senjskih uskoka, kasnije možemo smatrati tim nastavkom prijašnje vojno-krajiškog uređenja u ono koje će nama danas postati tipično pod zaslugom Habsburgovaca. Dakle, dočekajte tako jednu plaćkišku hordu natrag kod Plitvica, postavite se na nekakve brjegove i oni su jednostavno tu u pat poziciju koju su puno puta morali pristati ili vratiti plijen, su si naši uzeli dio, i vratiti ljude. Ili bi bili doslovce satrani. E, ali jednom su pogriješili zbog viteških načela, znate sami, vidjeli ste na primjeru tu kronologije Krbavska bitka. Dakle, pan Emeđi Denečin smatra da ta vojska postavljena na tim klancima oko polja nije to način na koji treba ratovati s Osmanlijama, previše uvjeren spušta vojsku u nizinu, nakon neuspjelih pregovora sa Hadom Pašom da vrati plijen i zarobljeno blago i roblje, i tu su bili satrveni jer su osmanske jedinice, lake konjice bile puno jače, mnogo hrvatskog plemstva je u tom trenutku stradalo i to im je bila velika opomena da takve stvari ne rade. Tak da že padoše krepci vitezi i boritelji slavnih, i tak da načeše cviliti rodilje i vdovi mnoge. Tim je riječima glagoljaški pop Martinac opisao teške posljedice krvave krbavske bitke u kojoj je 9. rujna 1493. u boju s Turcima poginulo oko 10.000 hrvatskih ratnika. Među njima, ustvrdio je kroničar, i cvijet hrvatskog plemstva. Bio je to vjerojatno najveći gubitak ljudskih života u jednom jedinom danu u dugoj hrvatskoj povijesti. U dramatičnim godinama poslije pada Bosne i Hercegovine, osmanlijska je sila opasno ugrožavala Hrvatsku, posebno njezine južne dijelove. Veliki turski odredi palili su i pljačkali na sve strane, odvodeći desetke tisuća ljudi u roblje. U jednom takvom pohodu, bosanski Jakup Paša s velikom je vojskom stigao sve do Drave, a zatim se s golemim plijenom i mnoštvom zarobljenika uputio mimo Zagreba, duž Mrežnice i Korane do frankopanskog grada Modruša. Turci su potpuno uništili to cvatuće mjesto, tada sjedište krbavske biskupije. Nedaleko Udbine, na Krbavskome polju, turskim se pljačkašima suprotstavio ban Emerik Derenčin s najuglednijim velikašima i vojskom od oko 15.000 ljudi. No od tog broja, ratovanju vještih, bilo je samo 3.000 konjanika i 2.000 pješaka. Ostatak su sačinjavali slabo naoružani seljaci. Hrvate su više resili junaštvo nego stvarna snaga i ratno iskustvo. Pritom je i Derenčin kobno pogriješio, izabrao je uobičajeni viteški boj na otvorenome polju, umjesto da, kako je predlagao knez Ivan Frankopan, iskoristi brojnost pješaka za napad na brdovitom zemljištu. U žestokoj bitki hrvatska je vojska pretrpjela strahovit poraz. Jakup Paša vješto je svoje jače konjaništvo prema potrebi ubacivao u borbu iz šumskih zasjeda. No, unatoč tim gubicima, Hrvatska nije pokleknula.
U ljutim se bojevima sama, bez veće pomoći sa strane, ustrajno i žilavo borila za opstanak. Upravo poslije krbavske bitke ojačala je svijest o hrvatskoj državi, o čemu svjedoči pojava prvog hrvatskog grba i zastave. I odluka plemstva da 1527. neovisno od Ugarske izabere Habsburge za vladare, dokaz je pune odgovornosti za budućnost Hrvatskog kraljevstva. Stogodišnji rat s nadmoćnim Osmanlijama sveo je Hrvatsku do duše na ostatke ostataka, ali joj je donio i časni naziv predziđe kršćanstva diljem Europe. U strogoj kršćansko-moralističkoj tradiciji, što će se poslije odraziti u njegovim djelima. Stekao je široko humanističko obrazovanje, te je kao učena i ugledna osoba obavljao različite dužnosti u upravi i sudstvu rodnoga grada. Već za života Marulić je stekao europsku slavu djelima na latinskom jeziku. Malo je poznato da je njegov Evangelistarium jedna od dragocjenosti glasovite britanske knjižnice u Londonu. No hrvatskim je stihovima zaista zavrijedio naslov oca hrvatske književnosti i narodu da djelo koje će ga bodrit i onih koji ga na njegovu tlu žele porobiti ili istrijeviti, u kojem se uzdrži istorija svete udovice Judit u versi harvatski složena. Još izravniju i smjeliju sliku onodobne opasnosti za hrvatske krajeve Marulić daje u pjesmi Molitva suprotiva Turkom. Dvije godine prije smrti, a umro je 1524. u 74. godini, javnim pismom pozvao je papu Hadrijana VI. Da zajedno s Europom pritekne u pomoć napadnutoj i opustošenoj Hrvatskoj. Kroz ratove sa Turcima. Pa Beograd je branio hrvatski ban Matko Ivan Talovac. Pa Beograd je branio Hunjadi. Da je nakon i pada Beograda, vidite da je Osmanijem otvoren put u ovoj panonsku nizinu i da tu zapravo nema povrat. Slična je bila i Mohačka bitka gdje se zapravo nisu čekali hrvatske snage i gdje je isto sve završilo katastrofalno. To je nije ni čudo da je se kulminiralo bitkom kod Mohača. Po izgubljenoj bitci hrvatsko-ugarske vojske na Mohačkom polju 1526. i stara je Jajačka banovina propala iduće godine, čime je nestao bedem koji je u prethodnih nekoliko desetljeća Hrvatsku dolinu rijeke Une donekle štitio od osmanlijskih provala. Na druge kapetanije koje su dakle od Senja, čuli smo, pa sve preko varaždinskog generalata, se sastojala od jedne dominante utvrda koja onda ima nekoliko manjih utvrda koji komuniciraju s ovom središnjom putem rasporeda što konjanika, što pješadije, pješaštva, a što i osoba koje su zadužene određeni broj dana na određenim lokacijama, kao primjer ovdje Velebita, vršiti službu i pratiti pokrete osmanskih snaga. Ovo dolje su osmanski teritoriji. Međutim, evo, jedna kapetanija i mnoge druge koje su kasnije nastale su slično funkcionirale. Jedna takva domicilna utvrda je morala imati sjedište kapetana, morala je imati nekakvu barutanu koja je ovdje, na primjer, Senja kod najstare kapetanije s morske strane, normalno. Ako stavite barutanu, bilo je toga primjera po mađarskim utvrdama, na neku lokaciju gdje neprijatelj može s kopna pucati, može razoriti dio zida i ući. A s ove strane je naravno i voda zagasiti požar ukoliko se nešto sa barutom dogodi. Mnogo puta su i sami radili salitru jer je ta opskrba znala ovoga dosta često dok se nije uhodala biti neefikasna. Dakle, ona jednostavno ovdje funkcionira kraj ovog velikog dijela osmanskog teritorija i funkcionira vrlo dobro jer što ste znači prilagodbom ovim ratnim taktikama, prvenstveno i ti senjski vojnici i uskoci, što na kopnu, što na moru naučili kako treba ratovati s Osmanlijama, vraćati im na taj isti način. Radili su čak i veće akcije. Cijelo ovo vrijeme dok Slavonija pada, na ovom dijelu vi imate, pogledajte do kojeg prodora oni, do koje dubine oni ulaze u neprijateljski prostor,
To su manje jedinice koje pratimo po izvještajima iz arhiva Slovenije. Oni se tek nakon 2-3 tjedna vraćaju, isto sa robljem. Pričat ću kasnije za što su robovi između ostaloga i služili i takve akcije. Znači oni prodiru ovdje duboko i ovdje ih smeta strašno Obrovac, jer u Obrovcu Osmanlije Turci nastoje graditi fuste i brodove koji smetaju onda i Mlečanima, ali i ovom području. I ovdje oni vrše čak i noćne desante, ima par primjera, 30. i 41. Dakle, cilj nije osvojiti to, nemoguće je zadržati ovakvu jednu utvrdu usred neprijateljskog teritorija, ali iznenadni napad, uništi se logistika, uništi se žitnica, uništi se stanovništvo ili dio stanovništva, odvede se u roblje, uništi se barutana, zalihe i povlači se natrag sa čim manjim gubicima dok vas ne detektiraju. Manje akcije su bile još češće, evo prek dole do ispod Čibenika ili kod Klisa dok nije pao, dakle isto se ulazi na neprijateljski teritorij, vraća dio, se ide morem, pa zatim kopnom, opet se vraća kopnom pa morem i Senje, taj centar u koji vraćaju i plijen i roblje, ali i informacije. Isto koje danas, vjerujte, ono vrijeme i na sve ove financijske izdatke, kvalitetna informacija je bila zlata vrijedna i zato su takve informacije nastojali dobiti. U dokumentima su znali zvati takve akcije, poslao sam svoje vojnike da idu uhvatiti jezik, čuo sam glas, uhvatio sam jezik, što je dakle kod ovih akcija koje sam spomenuo značilo zarobljavanje i ispitivanje određenog broja ljudi, ili bi uzeli jednu lokalnu osobu ili neku čak značajnijeg osmanskog zapovjednika ako bi uspjeli neke utvrde. Vodili bi ga ili u Senj ili u Kranjsku. Ispitivanje jesu uključivali da li mučenja. Puno puta i ovdje imamo jedno ispitivanje, dokumento o ispitivanju zarobljenog Sulje iz Udbine 1558. godine, gdje on zapravo priznaje da je u Bihaću, koji je puno više ugrožen nego Senj, ima jednog prijatelja Bobulana, koji je pod uvjetom da sa ženom može useliti u Udbinu, morao pristati za tog osmanskog dizdara vršiti špijunažu u Bihaću. Dakle, na taj način su oni pokušavali loviti i takve informacije koje su Osmanlije, dakle, direktno iz jedne ugrožene utvrde dobivali od takve jedne osobe. Koliko ima vojnika kad su otišli na teren i na taj način su to vršili ovi vojnici koji su išli u dubinu teritorija. Čarkanja su podrazumijevala, upravo što sam rekao malo prije, znači neke manje okrše u kojem nema velikih ljudskih gubitaka. Dvije grupacije se počarkaju, propucaju određeni broj plotuna, neka kraća bitka koja završi nekakvim ili čak otimanjem stijega ili nekakvog pljena i vraćanje natrag, a izviđanja i potjere su upravo vezane uz one izvidnice koje sam napomenuo na Velebitu negdje, ukoliko bi javili, nekad su znali i Senja, recimo iz druge kapetanije, izletiti, brže tražiti takvu jedinicu, jer oni mogu u sektoru između Plitvica i Like detektirati, onda je recimo u šumskom području Gorskog Kotara izgubiti, gotovo, znači opet ste ih izgubili iz nekakve detekcije i onda je gotovo gdje oni već mogu otići. Još i ovih 20. godina, sve što dosta brzo slijedi jedan za drugim, Bernardin Frankopan u Nürnbergu, koji tamo drži taj slavni govor, ako susjedova kuća gori, onda se trebate i vi zabrinuti. Naravno, samo po sebi to i nije toliko začuđujući što su on obratio upravo Sabor u Nürnbergu, ipak Njemačko carstvo u ono vrijeme je bilo, što bismo danas rekli, što je nama Sjedinjene Američke Države, dakle uloga u Europi kuće Habsburg, koji su bili vladari i u Španjolskoj i u Srednjoj Europi, je itekako bio bitan. Međutim, možemo reći da se to dogodilo upravo u krivom trenutku. Zašto krivi trenutak? Jer se tada počinje širiti protestantizam u njemačkim zemljama i to je jedan od razloga zašto nije taj cijeli kršćanski svijet ujedinjen u tome da se treba suprotstaviti Turcima. Uslijedila je ta bitka na Mohačkom polju, naravno to znači i sada da kao šogor od Ljudevita Jagelovića, sada Ferdinand I kao kralj, može, ima i pravo naslijediti, jer preko njegove supruge, koja je bila sestra tog Ljudevita, može imati i pretenzije na hrvatsku krunu. Nakon toga vidite jako brzo uslijedila je i prva opsada Beča. Dakle, mi vidimo da srednja Europa pod jakim udarima osmanskih snaga, ali u isto vrijeme ima problema sa širenjem protestantizma. Da to još nije dosta, mi imamo tu još i
Karla V. koji vodi rat i protiv tadašnjeg pape. Dakle, kršćanski svijet, možemo reći, je toliko razjedinjen da ne postoji jedan jedinstveni zajednički odgovor na, na širenje tog Osmanskog carstva na području jugoistočne Europe. 50. godina imamo onda prvu sustavnu organizaciju vojne krajine, imamo stvaranje i posebno dvorskog ratnog vijeća u Beču, kasnije će to biti u Gracu. Uglavnom sad imamo i stvaranje nekakve zapovjedne strukture koje će tu igrati ključnu ulogu i na kraju kao nadvojvoda da Karlo II. Habsburg, koji je bio i sin Ferdinanda I. koji je naslijedio Štajersku, Korušku i Krajinsku, on će sad tu imati glavnu ulogu dok njegov brat naravno neće imati tako veliki utjecaj, odnosno on će se više posvetiti drugim pitanjima, a neće se posvetiti vojno-krajiškoj upravi. To će biti sve pod nadležnost tog unutrašnje-austrijskog nadvojvode. I do 1593. godine, kada je bitka kod Siska, gdje možemo reći da je konačno došlo do nekakvog prekida, kad nema više konstantno opasnosti od turskih provala na ovim prostorima. Naravno, bitka kod Siska nije bio kraj, nije bio čak ni početak kraja, nego je bio samo početak još jednog rata koji će trajati do 1606. godine, gdje će međutim u nekom međunarodnom pogledu položaj Habsburške dinastije biti puno povoljnije, jer više nisu u tom smislu toliko podloženi sultanu i njegovim zahtjevima. Naravno, kad govorimo o utjecaju unutrašnje austrijskih staleža, onda je najzanimljivije gledati koliko je to sve skupa koštalo, jer obrana je itekako skupa bila. I naravno, ne samo po pitanju da su sad Štajerska, Koruška i Krajinska, da je njima bitno da postoji jedna vojna krajina koja će i njihove zemlje zaštititi, jer turskih provala je bilo sve, i znate, do duboko i u Korušku, pa i u sjevernu Italiju. Tu postoje sad taj troškovnik, dakle od vremena Lenkovića do 78. godine, kad je postignut jedan sporazum s točnim dogovorom koliko će koja pokrajina unutrašnje Austrije platiti, pa 94. godine, kada je nekako kraj i kad se ta vojna krajina zna organizirati. Vi vidite da su to ogromni iznosi koji se tu navode, dakle da je to u roku samo 20 godina odvostručeno, a u roku tih 40 godina je to još puno, puno više, naravno. Sad, specifikacija tih troškova je naravno zanimljiva ako gledate na što sad ide, jer tu imate plaće za karlovački generalat. Naravno, plaće, to se odnosi na zapovjednu strukturu, to su časnici koji su tu, ali se odnosi na sve plaćenike koji su ovdje uključeni. Dakle, uglavnom su to tada još kao dojče knehte, njemačke sluge, koji su tu uključeni u same obrani. Slično je plaće za varaždinski generalat, onda imamo građevinske troškove. Zašto građevinski troškovi? Naravno, jer imamo obnovu starih utvrda, izgradnju novih utvrda, to sve košta. Onda imamo trošak topništva, to su naravno sami topovi, ali i barut i kugle topovske, vojna opskrba, to znači ne samo hrana nego i uniforme, i na kraju dvorsko ratno vijeće u Gracu, dakle kao jedno zapovjedništvo koje je tu stavljeno. Ovo što vam se tu možda ne čini toliko jasno iz ove slike, ali upravo taj novac koji unutrašnje austrijske staleži plaćaju, ona se zapravo vraća njima ponovno natrag u njihov džep. Zašto? Jer oni su ti koji će odrediti ko će biti u zapovjedništvu. Dakle, oni imaju svoje ljude koji su tu časnici, dočasnici i tako dalje, zapovjednici. Oni su ti koji će odrediti koji će biti građevinski troškovi, dakle, odnosno na što će se trošiti, ko će biti izvođač radova. Vojna opskrba, tu se najviše govori o uniformama koje će opet oni financirati, oni će odrediti koje će to biti tvornice koje će izraditi te uniforme. Dakle, puno od toga novca koje je, mislimo da je završio u vojnoj krajini, zapravo cijelo vrijeme
kolira u, u samom u samim unutrašnjim austrijskim nostalžima. To je nešto što je zanimljivo ako gledate recimo arhivsku građu koja je relevantna za ovo vrijeme. Dakle, za vrijeme kapetanijskog tipa vi imate u Ljubljani imate arhiv, to je Slovenski državni arhiv, gdje imate najviše materijala vezano upravo za ovo razdoblje iz povijesti Vojne Krajine. Imate stalno nekakve brojke, dakle, to su troznamenkaste, pardon, šestroznamenkasti brojevi i tako dalje. To imate kasnije isto za Vojnu Krajinu pukovničkog tipa, isto imate petorostruko, petoroznamenkaste brojeve i tako dalje. Međutim, kada vidite te brojke relevantne za kapetanijski tip Vojne Krajine, se odnosi uvijek na novac, a kada vidite te velike brojke za razdoblje pukovničkog tipa, to se uvijek odnosi na broj vojnika. Naglasak je upravo na taj novac na početku, jer vojska nije bila velika. Dakle, to se radilo nekoliko tisuća vojnika koji su tu bili uključeni u toj obrani. Kasnije će to biti naravno puno, puno veće. Ali samo sam htio usporedbe radi objasniti koliki je novac se tu okrenuo i koliko je to bilo bitno za, za te unutrašnje austrijske staleže. Jedan od najvažnijih zapovjednika u višestoljetnoj povijesti Vojne Krajine, hrvatski vojskovođa Ivan Lenković, rođen u krajinskoj plemičkoj obitelji hrvatskog podrijetla koja se krajem 15. ili u prvim godinama 16. stoljeća povukla iz Like, Lenković od mladosti sudjeluje u sukobima s Osmanlijama. U vojnoj službi spominje se već 1522. a posebno se ističe pri prvoj osmanskoj opsadi Beča. Ubrzo postaje zamjenik kapitana u Bihaću, pa u dva navrata senjski kapetan, zapovjednik nad Uskocima, zamjenik vrhovnog zapovjednika u Hrvatskoj Krajini, te napokon 1556. i vrhovni zapovjednik Hrvatske i Slavonske Krajine. Na toj visokoj funkciji ostao je do umirovljenja 1567. Posvetio je život ratovanju protiv tada dominantnih Osmanlija. Zavičaj mili, naš zavičaj mili.
Kao predani i neumoran zapovjednik, vodio je mnoge bitke od kojih se ističe sjajna pobjeda nad Ferhat Pašom Desisalić Vukovićem kod Svete Helene. Gradio i popravljao utvrde, sastavljao izvješća i prijedloge za obranu, organizirao obavještajni, stražarski i opskrbni sustav, te naseljavao uskoke. Kao vrhovni zapovjednik Hrvatske i Slavonske krajine nastavio je ekstenzivne organizacijske promjene koje je počeo njegov prethodnik, Ivan Ungnat, nastavljajući proces ustrojavanja kompaktnijeg i funkcionalnijeg krajiškog sustava. O Lenkovićevoj poduzetnosti danas najdojmljivije svjedoči impresivna utvrda Neha i Ponacenja. Spomenik ne samo jednom vremenu, već i jednoj osobi, bez čijeg bi doprinosa obrana hrvatskog prostora u dramatičnom 16. stoljeću možda drugačije izgledala. Ja sam onda navio ključni dio uspješne obrane oko novih sistema, je zapravo i suradnju i dan danas i svigdje. Ako te vojno-krajiške snage surađuju sa Banovima, onda su jači, jer puno put vi ovdje imate i, na primjer, krbarske bitke, nesloge i različitih načina razmišljanja. Jedni bi išli u tvorini boj, drugi ne bi išli u tvorini boj. Tu su i razne verzije njemačkog plemstva i našega, ali u mnogim primjerima se pokazalo, možda baš je zanimljivo, ali ne nužno uvjet. Ovo su obitelji iz Like koje su prebjegli u Ukrajinsku ovoga, a ovo su naše isto domicilne plemičke obitelji. Ova je bila jedna jako, jako dobra suradnja između slavnog Nikole Zrinskoga i Ivana Lenkovića. U mnogim situacijama čak su i neki Senjani bili u bici kod Siska. Ima dobrih podataka da su, dakle, oni dva koji vojskovođe znali zamjenjivati, očito i posuđivati svoje trupe i vjerne odane vojnike. A ovdje je jedno pismo prema Lenkoviću o napadima na Kraljevu Veliku, gdje on Lenković obavještava za što on ima informacije da će se dogoditi u Slavoniji. I upravo u to vrijeme Lenković, znajući da ima otvorena vrata, otvorene karte, može dolje napraviti napad na Udbinu. Naravno, ovakva suradnja se nastavlja kasnije, vidjeli smo i prije, znači to je pokazatelj te sisačke bitke, Diban Erdedi zajedno sa Lenkovićem, ali i ovim krajiškim zapovjednicima, njemačkim plemićima, Horišpergom i Erdedijem bratom. Tome uspijevaju napraviti prvu značajniju veliku pobjedu nad Osmanlijama, gdje je upravo nakon početnog juriša Tome Erdedija u starom viteškom stilu, kad su potisnuti, zapravo karlovački arkebuziri i disciplinirana, dakle, vojska, koja u ovo vrijeme već ima hijerarhiju, vidite ovdje arkebuzire, znači oklopljeni konjanici i husari, laka konjica, uspijevaju plotunima napraviti paniku u osmanskim redovima, koji zatim završavaju porazom i potapljenjem u rijeci. 20. godine 16. stoljeća marširanje jedne habsburške vojske, znači jedna velika, velika masa koja traži otvorena polja za velike bitke, koje su Osmanlije na drugi način ratovale. Sve je to rezultiralo upravo time da su oni vršili te izuzetne prodore, pa se eto to naš dio kraljevstva, sve ono na ove ostatke ostataka koje ovdje vidite, opet primjećujemo da je ova senjska linija odmah funkcionirala zahvaljujući već 50-godišnjem stažu od prijašnjih razdoblja, a i drugim stvarima o kojima ćete čuti, dok se ovdje cijela linija pomaknula duboko, duboko unutrašnjost ovoga današnje Hrvatske. Ugarski dio ne moramo posebno govoriti, ovdje se isto vidi, 1540. godine pada i Budin i sve što je ostalo od slavnog ugarskog dijela kraljevstva je ovaj tu dio oko Požuna i ova tu vojvodstva od kojih su Moldavsko, Vlaško i Transilvanijsko puno puta u vazalnom odnosu. Sve ove tvorevine su uspješno funkcionirale do 20. godine 16. stoljeća, jer svaka od njih se zapravo sastoji od jedne glavne utvrde koje ovdje vidite, Jajce, Srebrnik, Šabac,
koje su okružene sa nekoliko manjih utvrda, koje služe kao svojevrsni zaštita glavne utvrde. Ukoliko padnu te bočne utvrde i sama glavna utvrda više nema prevelike šanse za preživljavanje. One su sve upravo na takav način počele i padati i od svih ovih tvorevina najduže je ostala zapravo sačuvana upravo ova koljevka, kasnije vojna organizacija, to je Senjska kapetanija od 1469. godine pa sve do razvojećenja vojne krajine, ona je tu ostala kao jedini prežitak iz ovog kasnog srednjovjekovnog korvinovskog doba. Bihačka kapetanija ima isto veliku slavu, ali je nastala u 16. stoljeću i pala je 1596. godine. Srećemo, među vremenu je 20. godina prije izgrađen Karlovac, pa se opet taj najuži dio prema krajinskim i štajerskim zemljama zapriječio tom utvrdom. Srećom, zahvaljujući ovakvim poznatim ljudima, poput Nikole Jurišića, slavnog zapovjednika obrane Sigeta, dakle, obrana, govorimo o obranu Kisega, prvi pohod Sulemana, to je godina 1532. godina. Sulemanu veličanstveno su Hrvati bili alfa i omega, početak i kraj. Na samom početku je zove Nikola, treće Jurišće, da je on obranio Kiseg, obranio Beč, a sa tim obranio i Europu. Dakle, Kiseg je 200 godina prije nego što se dogoditi bitka po mom Sinju. Ona je sa vojne doktrine gotovo identična. Naime, ima često kad se čita ti povijesti, pa to je Sulejman je pogriješio jer je on mogao zaobići Kiseg, riješio se. A gdje ti je glavni cilj? Glavni cilj je Beč. Dakle, ti moraš iz točke A u točku B dovesti, ali niko ne uvodi doktrinu ratovanja. Kako je tada doktrina ratovanja bilo? Nije bilo logistike kao je bilo kao što ima danas. To su bile pljačke sa strane podrobe. To su ti što su išli Srbi. Oni su išli na rubovima turskih vojnika kao pljačkaši. Zaustavila pred Kisegom. Dva dana kasnije, 11. kolovoza 1532. počeo je prvi juriš na opsjednuti grad. Kiseg je bio posljednja utvrda na ugarskom području na samoj granici s Austrijom. U njemu je bila mala posada s hrvatskim vojskovođom Nikolom Jurišićem na čelu. Ovaj proslavljeni hrvatski ratnik i diplomat već se ranije istaknuo u borbama protiv Turaka. Bio je pouzdanik Habsburškoga nad vojvode Ferdinanda i zastupao njegove interese prigodom izbora za kralja u Cetingradu početkom 1527. Za Ferdinanda je obavljao i pregovaračke misije na Sulejmanovom dvoru u Istanbulu. Malobrojnoj posadi pridružili su se građani i seljaci iz okolice, tako da je grad branilo oko 700 ljudi.
Nasuprot njima, bila je mnogostruko nadmoćnija turska vojska. Prepušteni sami sebi, branitelji su izdržali opsadu koja je potrajala do 30. kolovoza. Jurišić je uspio spriječiti Turke da podzemnim lagunima potkopaju zidine. No velika turska baterija probila je najslabije dijelove zidina. Kroz te prodore Turci su redom poduzeli 12 velikih juriša, ali svi su odbijeni. U najkritičnijem jurišu osmanlijski su vojnici čak prodrli u grad, ali su brzo zaustavili. Kada su branitelji bili na rubu snaga, on sam ranjen, Jurišić je nakon tri odbijena poziva na predaju prihvatio poziv velikog vezira za razgovor. Došlo je do nevjerojatno bizarnog događaja. Kako bi sačuvao obraz svojega gospodara, veliki vezir Ibrahim predložio je nagodbu. Opsada će se prekinuti i turska vojska će se povući ako zapovjednik grada potpiše formalni dokument i preda ključeve grada, kako bi ga sultan nominalno dobio u posjed. Iako zvuči čudno, razmijenjeni su taoci i farsa je odigrana do kraja. Turci su izvjesili svoje zastave na grad i poslije toga se povukli. Bilo je prekasno za bilo kakav pohod na Beč i Turci su se vratili. Svojom obranom Kisega, Nikola Jurišić odgodio je novu tursku opsadu Beča 130 godina. Srećom, zahvaljujući ovakvim poznatim ljudima, poput Nikole Jurišića, slavnog zapovjednika obrane Sigeta i Kružića, kojeg ne smijemo zaboraviti, slavnog branitelja Klisa. Kapetan senski knez Kliški Petar Kružić jedan je od najvećih hrvatskih junaka u protuturskim ratovima. Vojnu službu počeo oko 1513. a 1520. ban Petar Berislavić postavio ga je za kapetana grada Klisa, snažne utvrde na prijevoju između Mosora i Kozjaka. Iste godine Turci su opsjeli Klis, ali ih je Kružić uspješno odbio. Opsade su se ponavljale iz godine u godinu, ali je hrabri Kružić uz pomoć neustrašivih senskih uskoka uspješno odoljevao svim navalama. No Klis nije imao predaha. Poslije bitke na Mohačkom polju, gdje je Sulejman Veličanstveni razbio ugarsku vojsku i pada Obrovca, počeli su teški dani za opkoljeni grad. Kružić se odrekao dužnosti kapetana Senja i potpuno posvetio obrani Klisa, posljednjeg hrvatskog štita u obrani Dalmacije. Turske su navale bile sve učestalije, pa je u pomoć Klisu pristiglo 3000 njemačkih vojnika i 700 Talijana koje je poslao papa Pavao III. U trenutku kad se već nazirala pobjeda, prepad nove turske vojske uspaničio je papinske i austrijske vojnike koji su prestrašeni nagrnuli prema obali. Kružić je s 200-tinjak uskoka pružao žestok otpor deseterostruko brojnijem neprijatelju. U posljednji trenutak zadnji su se branitelji ukrcali na brod koji je pretrpan ljudima i opremom zapeo za pješčano dno. Na blagdan Svetog Grgura 12. ožujka 1537. neustrašivom ratniku Petru Kružiću, koji je punih 15 godina uspješno branio Klis, turski su konjanici odrubili glavu i zadržali je kao ratni trofej. Ugledavši odrubljenu glavu svog vođa bez nade u spas, Klišani su pristali na pogodbu i povukli se u Senj, pa je tvrdi grad sve do 1648. ostao u turskim rukama. Ipak Kružićeva sestra Katarina otkupila je bratovu glavu za 1000 dukata i dala je zakopati u crkvi Gospe Trsatske u kapeli Svetog Petra. Tim nemilim događajem kršćanska je Europa izgubila jednog od svojih najvećih branitelja, proslavljenoga hrvatskog junaka Petra Kružića.
i Kružića, kojeg ne smijemo zaboraviti, slavnog branitelja Klisa, koji su godinama odoljevali, pogotovo Kružić s Klisom, koji je u okruženju, nema ništa od Klisa do Zadra, ili su metački posjedi, unutrašnjost je Osmanska. Dakle, može mu se prići jedino s Brodom. Uspješno odoljeva prodor Osmanija koji žele zauzeti Klis i približiti se obali. Druge dvije značajne osobe u cijelom ovom vremenu za organizaciju same obrane su svakako Nikola Šubić-Zrinski, zapovjednik obrane Sigeta, i kao Ban u jednom određenom periodu. Ja, Nikola, knez Zrinski, obećavam najprije Bogu Velikomu, zatim njegovu veličanstvu, našemu sjajnomu vladaru i našoj ubogoj domovini i vama vitezovima, da vas nikada neću ostaviti, nego ću s vama živjeti i umrijeti, dobro i zlo podnijeti. Tako mi Bog pomogao. Rekao je uoči svojeg posljednjeg juriša znameniti hrvatski junak Nikola Zrinski, zapovjednik obrane Ugarske utvrde Sigeta. Nikola Zrinski bio je hrvatski ban, a kad je odlučio napustiti tu čast, kralj ga je postavio za zapovjednika Sigetske kapetanije. Nakon osvajanja Slavonije, turski sultan odlučio je krenuti na Beč kako bi konačno slomio otpor Habsburške monarhije, ali mu se na putu ispriječila utvrda Siget. Turci su Siget pošto poto trebali zauzeti, pa su 7. kolovoza 1566. započeli njegovu opsadu. Zrinski je s malom posadom mjesec dana uspješno zadržavao znatno brojniju vojsku sultana Sulejmana I, koju neki procjenjuju i na 100.000 ljudi. Sulejman, kojega su Europljani zbog velikih osvajanja nazivali veličanstvenim, a Turci zakonodavcem, doveo je Osmanlijsko carstvo na vrhunac moći. No prije pada Sigeta, sultan je iznenada umro. Kako ne bi utjecao na ishod bitke, veliki vezir Mehmed Sokolović vješto je prikrivao sultanu u smrt i nastavljao napade. Kad su vanjski bedemi Sigeta počeli popuštati, zadnje sigetsko uporište. Kad je i tu kulu zahvatio plamen, Zrinski je odjenuo svečanu odjeću,
opasao očevu sablju i u džep stavio 100 dukata da se, kako je rekao, ne žali onaj koji ni mrtvo tijelo bude plijenio. A požar zahvatio unutrašnjost utvrde, branitelji su se odlučili na junački juriš iz Tvrđave pri kojemu su mnogi poginuli. Iako su Turci zauzeli Siget, zbog velikih gubitaka i smrti sultana, Sokolović je odustao od pohoda na Beč. U hrvatskoj povijesti i narodnoj tradiciji, Nikola Šubić Zrinski ostao je zapamćen kao jedan od najvećih junaka koji su žrtvovali svoj život za opstanak domovine. Druge dvije značajne osobe u cijelom ovom vremenu za organizaciju same obrane su svakako Nikola Šubić Zrinski, zapovjednik obrane Sigeta, i kao ban u jednom određenom periodu, a s druge strane Ivan Lenković, vrhovni zapovjednik Vojne krajine i tvorac njezine reorganizacije 50. godina, isto tako i jedan od značajnijih senjskih kapetana koji je i prvi uočio da ovaj sistem Senja sa tih nekoliko okolnih utvrda funkcionira i odlučio ga primijeniti na drugim područjima. Ovdje dolje na grafici vidimo samo prikaz Sigeta, kao spomenu na poznatu bitku obranu, ovdje zadnji dio utvrde koji je Nikola branio junački. Nove velike osmanlijske provale u kraj oko Gvozdanskog uslijedile su nakon što je u njihove ruke pala i Kostajnica 1556. godine. Već u travnju 1561. godine Osmanlije su opsjeli Gvozdansko. Tom prigodom gradu je u pomoć priskočio kapetan Ivan Lenković, nakon čega su se osmanlijske snage povukle. Godine 1574. Gvozdansko je doživjelo i drugu osmanlijsku opsadu. Tada je grad opsjeo Ferhat Paša Sokolović. Danima je malena hrvatska posada odbijala napade, sve dok braniteljima u pomoć nisu pristigli general Herbert Auersperg i grof Franjo Blagajski. Treća osmanlijska opsada Gvozdanskog, koju je predvodio Kapić Paša, zbila se u lipnju 1576. godine. Nakon višednevnog bombardiranja, teški osmanlijski topovi probili su istočni zid grada, te su Kapić Pašini pješaci jurnuli prema nastalom otporu. Nakon gotovo 3 dana teške borbe, oko istočnog zida braniteljima je ponovno u pomoć došao general Auersperg, nakon čega su se Osmanlije u panici povukli. Četvrta i posljednja opsada odigrala se u jesen 1577. godine, kada je Ferhat Paša podno Gvozdanskog doveo vojsku od gotovo 6000 vojnika. Opsada je započela 3. listopada, te je na samom početku Ferhat Paša braniteljima ponudio da se predaju, što su oni odbili. 1577. je zapravo početak 3. listopada, kada Turci počinju osvajati Zrinski grad Gvozdansko. Zrinski grad koji je bio u blizini rudnika srebra, pa je zato bio i kraljevska kovnica novca, Zrinskog novca. Tim novcem knezovi Zrinski zapravo su branili opstojnost ostataka Hrvatske. To je ona poznata priča od preziđu kršćanstva. Opsada je počela 3. listopada, Turci su bili mnogobrojniji, oko 10.000 napadača je bilo, što Turaka, što Vlaha, koji su bili njihove logističke čete. I došli su pod utvrde Gvozdanskog, po prvi puta u povijesti, na vrlo jedan čudan način, počeli su opsadu čekajući zimu. To do tada nije bila njihov način ratovanja. Dakle, vrlo kratko, još da zaključim, ponudili su braniteljima Gvozdanskog, kojih je u početku bilo 300, koji su vodili 4 kapetana banske vojske, ponudili su im izlazak iz utvrde, ponudili su im da predaju utvrdu u zamjenu za svoj život. 3 puta su to branitelji Gvozdanskog odbili. 3. puta je možda i najznačajnije, kad je ponuda došla za Božić 25. prosinca 1577. godine, koja je bila možda i najizazovnija. 9. siječnja u Gvozdanskom osim hrane i barutnog praha, kojega više nisu imali, polako ponestaje
i ogrjeva. 12. siječnja, dakle u noći, ovoj noći, jer i danas je 12. siječanj, ali 1578. godine, posljednje vatre u Gvozdanskom su se ugasile. To je bilo dramatično, dramatično i za napadače. Zato jer su mislili da su im Hrvati priredili novu klopku. Međutim, 13. ujutro, kad su Turci krenuli u svoj posljednji juriš, kada niti jedna puška više sa bedema Gvozdanskog nije opalila, kad su ušli u grad, vidjeli su stravičnu sliku. Branitelji Gvozdanskog, njih još oko 30 koji je preostalo, smrznuli su se na zidinama utvrde. Držeći oružje, jel? Naravno, i barjak. Taj se stravičan prizor baš toliko dojmio, pa se obratio svoj vojsci riječima. Da sam imao ove Hrvate na svojoj strani, njima ni jedna bitka ne bi toliko dugo trajala. Nakon toga naredio je da se pozove katolički svećenik i dopustio pokopati poginule hrvatske branitelje prema kršćanskim običajima na grobima okolnih hrvatskih sela koje je ranije osvojio. Kakav je to obrambeni sistem senjske kapetanije? Pa eto, dakle, imamo glavnu utvrdu, da je Senj, moramo naglasiti da je to i jedina luka Ugarsko-Hrvatska u tom vremenu, Dalmacije nema, prodana je Mlečanima od Ladislava Napuljskoga. I ona funkcionira na način da ove utvrde međusobno komuniciraju sa nekim manjim osmatračnicama i na taj način na svojem teritoriju sprečavaju ove prodore Osmanlija. S druge strane, u idealnom smislu se nalazi i Bihačka kapetanija i ukoliko ta dva kapetana, a to su po zakletvi bili i dužni surađivati, jer znalo se događa situacija da Bihački kapetan, ako su ko zna kakvi sukobima, ne javi senjskom kapetanu u nekom detektiranom prodoru i onda sistem nije funkcionirao. Dakle, ukoliko su oni, a dužni su bili surađivati, onda je ova linija bila zapriječena za takve prodore. Naravno, takvu vijest o nekakvoj detekciji i dojavi je trebalo i javiti od utvrde do utvrde. Tako se s vremenom razvila i poštanska služba. Dakle, na Velebitu bi se nalazila osmatračnice, to su bila obveze određenog broja vojnika, određeni broj dana na Velebitnom vrletima osmatrati, ukoliko bi primetili kakva pomicanja osmanske vojske, također i na ovim područjima. Osobito je bilo zanimljiv gaz Plitvičkih jezera, jer su tu Osmanlije mogli napojiti konje i tu se moglo dalje prolaziti. Ti prijelazi su se osobito čuvali, vrhovine. I dakle, tu vijest je dakle, neko trebao, vrlo vjerojatno pješke ili na konju, postalo su dvije vrste ovoga, poštanske dojave donijeti do određene utvrde i onda se bi takva pisma, kako ovdje imamo viđena, prenosila dalje sve do Kranjske, do Ljubljane, koja je bila centar za ovaj dio. I onda su se stvarale određene upozorenja, akcije i reakcije. Mnoga pisma su naši plemići pisali na glagoljici, upravo iz nekog razloga, da ih Osmanlije, ukoliko ih presretnu, ne mogu pročitati. Da bi pojačali ovaj sistem obrane, normalno, kad vi dobijete vijest u Senj, morate javiti dalje, oni idu na Kranjsku. Jedan od načina je, dakle, koristiti ovoga brzinu zvuka, odnosno zvuk pucanjem mužara ili merzera, u koje se valjda stavlja prazno punjenje sa barutom i onda to odjekne do sljedeće postaje koja onda zatim puca dalje. Neka su se koristili i topovi, a pored toga se koriste i kresovi i tuljače isto i tu i na Uni i dole ovoga su postojali takvi punktovi kroz koje, znači, vidjeli ste to i na filmovima, znači pali jedan, kad drugi detektira nakon par kilometara, pali i drugi i najmanji sistem je bio pušku, dakle, to za najbliže. U Kranjskoj, recimo, postoja sistem već u sredinom 16. stoljeća iz Vonjava crkve se koristila ako bi se Osmanlije primijetilo negdje u blizini sela. Znači, ljudi si ne moraju pomoći, ako se oni pojave na 100-200 metara i šume, gotovo. Dakle, postojala je sistem pucanja, tri pucnja, daleko su dva pucnja, sklanjate se, jedan pucanj tu su. Ali to su oni krajnji, ultimativni načini signaliziranja stanovništva. Ovi su bili za iz puno veće daljine obavijestiti ljude da se skriju. Ima i mnogih poznatih špiljena gdje su se skrivali ljudi od takvih prepada. A zanimljivi su i bili doušnici.
Dakle, doušnice su bile osobe koje su nosile glavu u torbi, jer su na osmanskom teritoriju, u osmanskim utvrdama i trgovištima, naravno za novac koje su im kapetani, senjski, bihački i ostali kršćanski plaćali, dojavljivali o namjerama Osmanlija, koje bi čuli na tržnicama, koje bi čuli od utjecajnih ljudi u takvim utvrdama. I uglavnom su takva pisma potpisivana imenima sveca, naravno u slučaju presretanja niko nije želio napisati svoje pravo ime, bi ga to koštalo glave, tako da imate doušnika Sveti Toma, nepotpisanog Sveti Mihael i teško je, mislim da tijekom istraživanja, bilo kojom logikom teško možete uopće doći ko bi ta osoba mogla biti. Jedino je malo jasnije za osobe s područja Dalmacije, jer oni su bili u pometačkom vlastu pa su se znali malo slobodnije potpisati jer nisu bili u takozvanom osinjem gnjezdu da ih neko može uloviti. Dakle, dojavljivali bi da se paša sprema za napade i tako dalje. I to su bile osobe od povjerenja, očito su ih kapetani provjerili da to nisu bile nepoznane vijesti, nisu plaćali bilo kome da dojavljuje bilo što. Dakle, doušnička služba, evo ima čak i na arhaičnom hrvatskom jeziku, bil sam u Sarajevu, da je paša prišao i tako dalje, onda bi to Ukrajinskoj u Ljubljani prevodili na njemačkim zapovjednicima da znaju shvatiti o čemu se radi. Dakle, dojavna služba je bila jako važna za obranu. S druge strane, kao što sam rekao na početku, vrlo brzo su se, pogotovo nakon niza pogrešaka, jedna od najvećih je bila Krbavska bitka gdje su se upustili u otvoreni sukob sa Osmanijama i bili poraženi još tamo davno 1493. godine. Vrlo brzo je i hrvatsko plemstvo shvatilo da treba jednostavno uzvraćati istom mjerom i na isti način. U početku su znali čak dočekivati osmanske pljačkaške horde kod Plitvica i takvih mjesta i onda bi znali uz pregovore i oslobađati ljude i dobiti dio plijena. Međutim, kao što sam rekao, takva namjera je bila i na Krbavi, ali je ban mađarskog podrijetla Emirik Derenčin u nekakvom viteškom zanosu nagovorio ostale i Frankopana da se spuste otvoreni boj, onda je to završilo katastrofalno. Kao što se rekao, znači Petar Kružić uspješno brani Klis vozeći barkama opremu i namirnice morskim putem jer kopnenim je teže iako moguće, ali se ide kroz neprijateljski teritorij, a vrlo brzo počinju iz Senja i Bihaća kao prvih kapetanija manje akcije se provoditi na neprijateljski teritorij. One su u svrhu isto toga da se izvidi kakve su snage, kakvo je stanje na položajima, a isto tako bilo je i većih akcija. Jedna od njih je značajnija bila napad na Obrovac, jer Osmanije su zauzeli Obrovac tih 30. godina i to je izuzetno blizu i samom Senju i ostalom dijelu ovog tu primorja, a javila se vijest da grade velike brodove kojima bi mogli prevoziti i trupe. I onda se dogodilo jedan noćni desant na Obrovac u kojem su, s obzirom da teritorij nije moguće zauzeti, jednostavno kršćanske trupe upale, popalile te barke, brodove i pod okriljem noći se uz vrlo male gubitke povukle. Na taj način su spriječili i odgodili gradnju takvih brodova na duži period vremena. Naravno, ti Senjani su tu poznati i Klišani pod nazivom Uskoci, jer su uskakali na neprijateljski teritorij, bili su pod okriljem Austrije vrlo uspješno ratovali i imali su jako dobru taktiku izbjegavanja osmanskih napada i prepada. Male akcije, mali rat, nastaje taj sistem gerilskog načina ratovanja u kojima se može vidjeti da akcije nisu bile samo u svrhu ovoga popaljivanja strateških, nego evo upravo i da se teži uloviti osobu sa osmanskog područja, njega konkretno nalijepili na ružan način, misleći mučenjem, saznati kakve su namjere Osmanlija. Takve akcije bi se znale zvati hvatanje jezika, u smislu uhvatili smo riječ, uhvatili smo jezik. Znači, dovelo bi se par osmanskih podanika i onda bi ih se bilo u Krajinskoj, bilo u Senju, negdje ispitivalo. Ovdje sa strane imam ja zanimljiv primjer zarobljenih sulja iz Udbine, Udbina tada pod osmanskom vlašću, i ovo je jedan zapisnik na njemačkom iz Državnog arhiva u Sloveniji, iz Krajinske,
u kojem on navodi da je sa ženom i djecom došao u Udbinu, da bi ga tamošnji vojni zapovjednik osmanski primio u utvrdu da, on, da, da žena i djeca tamo žive, uz uvjet da se on vrati u Bihać pod lažnim imenom i da izvještava osmanske snage o, o trupama u Bihaću. To je on ovdje priznao i vrlo vjerojatno prokazao još i neke druge osobe. Dakle, to je zapravo jedan primjer doušnika sa nesretnim završetkom s druge strane priče, jer su i Osmanlije naravno imali, kao što se iz ovog primjera vidi, svoje doušnike uhode po kršćanskim utvrdama. Izviđanje potire, čarkanja. Čarkanja su bile, dakle, ni manji, manji sukobi u kojem i nema previše poginulih. Dvije skupine od 20-30 vojnika se, se pobiju i povuku. Čisto nekako odmjeravanje snaga bez konkretne namjere za, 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 za nekim osvajanjima. Pored doušnika i poštanske službe, ipak je najbrža bila možda ova brzina zvuka i svjetlosti. Dakle, pucanjem u žarima od utvrde do utvrde ili paljenjem kresova ili vituljača od utvrde do utvrde. Nekad su umjesto mužara se koristili i topovi kojima bi se onda dojavljivalo sve do, sve do krajinske dolazak ili detektirano, detektiranu pojavu Osmanlija. Postojao je sistem, jedan pucanj, možda, možda su viđeni dva pucnja, sigurno su viđeni tri pucnja blizu, su četiri pucnja gotove. Znači, ako su blizu, ko se nije do tada sakrio po pećinama kojih je dosta ostalo sačuvano, po Krajinskoj ili čak i u Zagorju, recimo Vinica na, na brdima, mnoge crkve ograđene sa zidinama koje su služile kao skloništa, ako bi oni došli, a niste se spremili ili oglušili na ova upozorenja, moglo je završiti tragično i puno puta je. Dakle, to je još jedan sistem koji je funkcionirao vrlo, vrlo efikasno već sredinom 16. stoljeća. Dakle, stvorio se taj lanac takvih utvrda sa, sa bočnim utvrdama koje su, koje su činile pomoć toj glavnoj utvrdi. Grafika 16. stoljeća, vrlo, vrlo živopisne uniforme i odore. Zanimljivo je da su mnogi naši plemići živeći na ovom području, boreći se s njima, preuzimali osobito, ako se ne varam, ove kapute od tigrovog krza. I tamo je on krenuo sa velikim graditeljskim pothvatima u cilju jačanja kako zidina Senja, ali i ostalih utvrda u zaleđu. Lenkovićeva sposobnost u organizaciji obrane i održavanju utvrda, dakle shvaćanje strateškog poimanja prostora, očitava se u broju, velikom broju izvještaja koje on tijekom svoje karijere slao, dakle podnosio kralju Ferdinandu I. Poput izvještaja 1550. 551. i 1558. godine. Najdetaljniji je upravo ovaj izvještaj 1563. godine. On je svojevrsna kruna njegovog desetogodišnjeg rada u organizaciji obrane hrvatskih povijesnih prostora. Dakle, on je u svom izvještaju, upravo kako ste rekli, obuhvatio prostor od Jadrana, dakle od Senja, preko Like, Pounja, skroz do rijeke Drave. U njemu je nabrojao i opisao stanje brojnih ovoga otuđenja na tom prostoru i dao svoje sugestije što napraviti, pojačati obranu, razoriti neki kašto za koje je smatrao da ga je neoportuno obraniti. Zašto je kapetan Lenković u svom izvještaju 1563. godine predlagao da se poruši nedavno izgrađena Čuntić kula? Ali tome svakako nisu bili razlog njezine fortifikacijske osobine. Ona i danas stoji. Riječ je dakle o čvrsto građenoj renesansnoj kružnoj kuli koja nije ne samo da je nadgledala dio pravca dolinom rijeke Petrinčice, već je debljina njezinih zidina pružala znatnu obranu njezinoj posadi. Dakle, očito se razlog takvog Lenkovićevog stava, to jest prijedloga, nalazi u viđenju njegove viđenje strategije obrane. Čuntić kula zapravo nije zadovoljavala neke od navedenih kriterija. Naime, iako smještena na uzvišenju poviše rijeke Petrinčice, dakle, svakako je kontrolirala dio komunikacijskog pravca dolinom spomenute rijeke, Čuntić kula se nije nalazila na ulazu niti na izlazu iz navedenog pravca, niti su se pod nje križali neki pravci kao kod Hrastovice, stoga je u Lenkovićevu viđenju obrane ona predstavljala nepotreban trošak, pa ju je predložio za rušenje.
Ukoliko se cjelovito sagleda izvještaj Ivana Lenkovića o stanju utvrda u Hrvatskoj i Slavoniji iz 1563. godine, može se zaključiti kako je on svjestan da stare srednjovjekovne utvrde više ne odgovaraju strateškim promišljanjima obrane prostora. Nekoliko je razloga za to. Ključni nedostatak ili prvi nedostatak je njihov položaj. Te srednjovjekovne utvrde su građene na prirodno zaštićenim položajima, to jest na mjestima koje su najviše odgovarale potrebama organizacije i uprave nad srednjovjekovnim posjedima. Položaj novih utvrda, dakle ovih iz 16. stoljeća, odabrani po drugim kriterijima, kriterijima dobrih strateških procjena. Dakle, biraju se pozicije gdje će se zaustaviti, dakle, poznavanje pravaca kretanja neprijatelja na terenu, biraju se moguća mjesta odlučujućih sukoba. Sa novim utvrdama se želi zatvoriti oni položaj kojima je ovisila obrambena sigurnost šireg prostora u zaleđu. Drugi nedostatak srednjovjekovnih utvrda je svakako je njihova mala površina obranjenog prostora. One su prostorno premale za smještaj većih vojnih posada. Koliko je tu bilo vojnika u tim? Pa Lenković zapravo za većinu utvrda daje procjene koliko vojnika treba biti. Dakle, broj vojnika bi trebao biti barem stotinjak. Jel? Ovoga. One su također premale za smještaj veće količine ratnog materijala, a također su često smještene na teško dostupnim položajima, što je otežavalo njihovu opskrbu i povezanost. Treći nedostatak koji treba apostrofirati je svakako obrambena snaga samog tvrđenog sustava. Srednjovjekovni tvrdi grad oslanjao se u svojoj obrani zapravo na visinu svojih zidina i kula. Vatreno oružje koje se više ulazi u ovu upotrebu tijekom 16. stoljeća, takve zidine su zapravo neefikasne i domet obrane tih srednjovjekovnih gradova je zapravo sveden na samo najužu okolinu. Ja? Također bih kazao da ako se analizira sve utvrde za koje je Lenković predlagao da se ili razruše ili obnove ili opreme vojnom posadu, mogu se razlučiti osnovni elementi njegovog strateškog promišljanja obrane i to posebice na ovom prostoru koji nas zanima, jel, Pounja i Banovine. Dakle, Lenković, vidi se iz njegovih prijedloga, želi smanjenje broja utvrda u obrambenoj liniji, prebacivanje jednako malog broja vojnih, dakle malih vojnih posada u jače i prostorno snažnije utvrde, potom sugerira, dakle traži smanjenje broja civilnog stanovništva na tom prostoru i rušenje, kao što smo čuli kod Hrastovice, dakle rušenje objekata izvan same utvrde, dakle s ciljem osnaživanja jedino obrambene funkcije utvrde. Dakle, razni objekti koji se nalazi u područjima, recimo Hrastovice, imamo lijepi opis, zapravo su mogli napadačima Osmanlijama poslužiti kao zaštita prilikom napada na sami grad. Na prostoru od Save do Kapele, njegove obrane bile su novoizgrađene utvrde Sisak i Ivanićgrad, koje su dakle branile prostor Pokuplja i Posavine, i Bihać, koji je blokirao osmanskim pljačkašima danje prodore prema dolini Korane i, ono što je važno za Lenkovića kao habsburškog čovjeka, danje prodore prema austrijskim nasljednim zemljama. I uspio je Bihać gotovo do kraja. Pa Bihać je zapravo preživio skroz do 1592. godine, ali je već ranije izgradnjem Karlovca on izgubio na važnosti. Upravo kad govorimo o Bihaću, kada se prostorno postave te utvrde za koje Lenković želi braniti, vidi se da on zapravo želi braniti ključne komunikacijske pravce. Upravo ovaj o kojem govorimo, dolinu rijekom Korane prema Bihaću, kao istrane točke obrane, i drugi koji je preko Gline zapravo povezivao Sisak sa Bihaćom, dakle dvije ključne točke obrane ovoga prostora. Ivan Lenković pokopan je u Franjevačkoj crkvi Svetog Leonarda u Novom Mestu. I 1593. godine, tog 22.6. Turci su doživjeli prvi i najteži ozbiljan poraz od kršćanske Europe, a Sisak je, koliko znam, nije ni u Mađarskoj, ni u Austriji, nego je Sisak u Hrvatskoj, iako je bilo
i njemačkih vojnika. Međutim, što se je dogodilo? To je Bog odlučio. Kao što je Bog odlučio Krmansku bitku da Hrvati 100 godina ranije izgube, jer da smo bili vođeni kako treba, mi ne bismo tu bitku izgubili. Isto je tako Bog odlučio da turskih vojnika, za kojima ti ja žalim, jer tu pola bilo poturčenih Hrvata, da žestoko stradaju zbog neumješnosti i bahatosti Hasan Paše Predojevića. 3, 4, 5, najviše 6 tisuća kršćanskih vojnika, gdje je bilo više od polovine Hrvata, su ih potukli do nogu. Nakon stoljeća i pol neprekidnog osvajanja hrvatskih krajeva, osmanska vojna sila napokon je zaustavljena 22. lipnja 1593. u bici kod Siska. Poslije pada Sigeta, Turci 30 godina nisu osvojili nova područja, stoga je novi sultan Murad II. Naredio da se ujedine svi bosanski begovi te udare na Sisačku utvrdu, a potom krenu i na Zagreb. Pripremajući se za napad, Turci su izgradili i novu utvrdu na utoku rijeke Petrinčice u Kupu, Jeni Hisar, današnju Petrinju. Konačno, 1593. nakon dvije neuspjele opsade Sisačke utvrde, koju je prije pola stoljeća na utoku Kupe u Savu dao izgraditi zagrebački biskup Nikola Olah, bosanski paša Hasan okupio je oko 30.000 vojnika. Prvo je osvojio Kulu Derenčin, a potom, pričekavši teške topove, utaborio se 14. lipnja u blizini Siska. Počeli su siloviti topnički napadi koji su pomalo rušili istočni zid. Zapovjednik utvrde Kaštelan Mikac poglasonoš je zatražio pomoć hrvatskog bana Tome Erdedija. Konačno 22. lipnja ban osobno dovodi na bojno polje na brzinu skupljenu vojsku od oko 5.000 vojnika. Suprotstavilo im se 15.000 Hasan Pašinih Turaka. Iako brojčano slabije, kršćanske snage iskoristile su vatrenu nadmoć i uspjele potpuno poraziti neprijatelja. Sabivši ih na uski prostor te zatvorivši pristup mostu preko Kupe, natjerale su ih u Kupu i Savu. U tom trenutku izlaze vojnici iz Sisačke utvrde i razbijaju turski logor. 2/3 turske vojske podlegle su ranama ili se utopile u nabujaloj Kupi, a među njima i sam Hasan Paša s mnogim turskim velikašima. Već od prije oslabljena stalnim ratovima i unutrašnjim problemima, nakon poraza kod Siska, turska se vojska više nije oporavila. Njezina osvajanja su zaustavljena, a uskoro je pred kršćanskom protunavalom počelo njezino postupno povlačenje iz hrvatskih krajeva.